Dobrodošli na proučavanje biblijskih lekcija. Današnja lekcija nosi naslov Izaberimo o čemu razmišljamo. Jedna vrlo zanimljiva tema koja nam kaže da mi možemo stvarno birati o čemu ćemo misliti, o čemu ćemo razmišljati. Dakle, suprotno uvriježeno mišljenju da naše misli ne možemo kontrolirati, da one jednostavno nisu u našoj moći. Međutim, evo kroz današnju lekciju vidjet ćemo na koji način se možemo uh, boriti protiv tih misli za koje smatramo da ih ne možemo kontrolirati i kako možemo te, to sve savladati. U Mateju 12.34 čitamo stih koji nam je jako dobro poznat. Kaže, kako možete dobro govoriti kad ste zli? jer čega je srce puno, o tome govore usta. Imamo jedan lijepi savjet koji nam kaže, pomolite se prije nego što progovorite i nebeski anđeli će vam doći u pomoć i otirati zle anđele koji bi vas naveli da obeščastite Boga, osramotite njegovo dijelo i oslabite svoju dušu. Dakle, vidimo da naše misli su pod utjecajem također nevidljivih sila, ali da možemo tražiti pomoć nebeskih anđela. A što je kad se nalazimo u društvu ljudi koji koriste različite načine izražavanja koji nisu dobri, koji mogu imati negativan utjecaj na nas, evo govorit ćemo o protuotrovu u takvim situacijama, dakle kad smo bombardirani govornim navikama zlonamjenih ljudi, što nam Bog poručuje? U Jakovu 3.7 nam kaže, jer sav rod i zvjeri i ptica i gmazova i morskih stvorova da da se krotiti i rodije ih je ljudski ukrotio i dalje u osam retku ali jezik zlo nezadrživo pun otrova smrtonosna nitko od ljudi ne može ukrotiti ovdje nam se naglašava da je jezik eh, jedan organ koji može donijeti zlo i riječi koje izgovaramo mogu biti i blagoslo, a mogu biti i zlo. Imamo jedan savjet jednog brata za jednog brata koji e, kaže ovako da ga nebeski anđeli sažaljevaju jer je stalno okružen tamom i neprestano e, sluša riječi i tame i neprestano je pred njim e, se pojavljuju sumnje i pitanja i kaže ovdje dalje jezik, znači ne može nitko ukrotiti, očito imao taj problem da je i slušao, a i govorio negativno. E sad savjet koji je taj protuotrov kaže da se držao Boga i osjećao da treba ostati ispravan pred Bogom čak i po cijenu ovog, odnosno svog ovozemljskog života, primio bi snagu od osko. Ako bi dopustio da njegova vjera bude pogođena tamom i nevjerovanjem koje ga okružuje sumnjama i pitanjima i mnoštvom riječi uskoro će biti u potpunosti u tami u sumnji, u navjerovanju, te neće pronaći nikakve svjetlosti ni snage u istini. Znači, ako bude dalje tako nastavio, razmišljati, govoriti, on će biti u potpunoj tami, kaže ovdje. Ali naravno ovdje nam kaže da ako se odluči, a to sve vrijedi i za nas, za nam, nama je to, za nas je to isto napisano, jer evo, savjet je, i za svako kršćanina od nas. Ako se odlučimo ili ako se odluči da mu je moj glavni cilj poslušati Boga po svaku cijenu, imat će pomoć i snagu. Bog voli i sažiljeva tog brata i zna njegovu zbunjenost, svako obeshrabrenje, svaku gorku riječ. Dakle, Bog nas pozne, Bog čuje naše riječi, Bog zna sve naše e, nedostatke i mane i kada imamo teške trenutke, Bog je dobro upoznao sa svime ako odbaci svoje novjerovanje, kaže i nepokolebljivo stane na Božju stranu, njegova će vjera kroz primjenu u praksi svakodnevno jačati. Dakle, ako se oslonimo na Boga, mi možemo to pobjediti. Tako je. I ovdje bi vrijedilo također ono pravilo s kim si, takav si. Jel tako? Jer nemoguće je da ljudi s kojima se mi družimo da ne utječu na nas. Bilo da utječu na dobro, bilo da utječu na zlo, zato jako moramo biti mudri i čvrsto odlučiti da ćemo stajati na Božoj strani bez obzira na, bez obzira na to što se oko nas događalo. Da, evo ovdje imamo jedno ozbiljno pitanje, prelazimo upravo na ovom dijelu gdje kaže što je zapisano o prijevornom i huškaškom govoru i zašto se moramo moliti da budemo pobjednici i u ovom životnom aspektu. Pa zapisano evo da. Znači, jezik, kao što si rekao, to je jedan malen organ, ali vrlo moćan. I u Jakovu 38 kaže da nitko od ljudi ga ne može ukrotiti. I on zavađa čitave nacije te dovodi do ratova i krvoprolića. Dakle, koliko daleko možemo ići sa našim uh, govorom. Da ne samo da međusobno, znači može dovesti do uh, nekakve, nekakvog sukoba uh, među ljudima, među bližnjima ili da mi uzrokujemo možda svađe i sukobe među drugima sa našim huškanjem ili prijevarnim govorom nego čak evo može dovesti do ratova i krvoprolića čemu i svjedočimo dakle mediji su jedan a, s, a, savršen sa, jedno savršeno sredstvo da se narode huška protiv naroda i ako smo skloni čitati takav sadržaj, onda ćemo sigurno biti nahuškani. Isto tako i ako slušamo nečiji govor protiv nekoga, vrlo lako ćemo biti nahuškani. Zato jako uh, moramo paziti da naše riječi ne zapale vatru koju je teško ugasiti. Uh, sposobnost govora je jedan od glavnih darova koje je gotovo svaki čovjek na ovome svijetu primio i zato smo odgovorni za to kako koristimo taj naš organ, kako koristimo naš govor, jer kao što smo dakle rekli, možemo izazvati velike sukobe i zapaliti veliku vatru koja će teško biti ugasiti, koja će donijeti vrlo ružne posljedice, ili možemo svojim riječima donositi radost i sreću mnogim dušama. A kaže također da kad riječi izgovaramo potaknuti gospodnim nalogom, onda te riječi mogu izazvati tugu i kajanje kod osobe. Dakle, kad im približimo spasitelja, kad im pokažemo koliko spasitelj ljubi tu dušu i svakoga od nas osobno, kad razumijemo što je on učinio za nas, onda ćemo biti ganuti, onda nećemo ostati ravnodušni i to će pomoći toj duši da krene putem spasenja. I imamo, evo, također primjer Davida u psalmu 5.8 kaže Vodi me gospode u svojoj pravednosti zbog neprijatelja mojih i pred licem mi put svoj poravnaj i evo vidimo da uvijek možemo tražiti boga za pomoć u Aha. tome dakle njemu posvetiti uh, tu našu sposobnost i moliti ga da on kontrolira naše misle, da on kontrolira naše riječi i djela i da on kao se boriti znači dakle sa tim osjećajima kad uh, dođemo u iskušenje da izgovorimo nekakvu grubu riječ ili nešto ljutito, da kažemo što je najbolje u tom trenutku pa prije svega zastati Zastati i uh, tu će Bog uspjeti iskoristiti vrijeme da, nam, da nas posjeti na neke stvari kao na primjer da pored nas stoji anđeo zapisničar i on bilježi svaku našu riječ. Dakle, ako mi krenemo naglo izgovarati riječ, ako mi pokrenemo bujicu, jako teško ćemo se zaustaviti. Ali ako stanemo, duboko pokušamo udahnuti tri sekunde, dvije sekunde, bit će dovoljno da nas gospod opomene da ne izgovaramo te riječi. Kaže da sve naše riječi su zapisane u knjizi i okim, osim ako ih ne opere Kristova krv, morat ćemo ih ponovno susresti jednog no, dana. Da. I na, dakle, imamo upravljan zapis na nebu. Dakle, cijelo nebo zna što se dogodilo, imaju uvid u to. A, i, ali kaže opet da iskreno pokajanje pred Bogom će biti prihvaćeno to je jedno obećanje i da kad smo na rubu da izgovorimo nešto grubo ili ljuti to kaže zatvorite svoja usta i nemojte izgovarati savjet. sve ono što mi izgovorimo to je već izgovoreno ne možemo vratiti ne možemo da. izbrisati ne kao što to činimo sa nekim dru da. u nekom drugom slučaju no ali te naše riječi potječu od naših misli ili tako mm -hmm. i ja mislim da je važno prije nego što riječi izađu iz nas, da vidimo koji je problem zapravo naš, unutarnji problem. Pa evo sam Isus nas uči, piše uh, u Mateju 12.34, kaže iz obilja srca usta govore. On se tada uh, obraćao ljudima koji su bili protiv njega i rekao je kako možete govoriti dobro kad ste zli. Jer ono što je nama u srcu, to će izlaziti van. Kaže da dobar čovjek iz dobre riznice srca iznosi dobro, a zao čovjek iz le riznice iznosi zlo. I tu se iznenademo nekad. Jednostavno da. se iznenadimo jer onda znači otkrimo tek tada kad neko izgovori nešto, onda otkrimo zapravo što da. mu je u srcu. Posebno kad uh, su ljudi skloni karakterizirati nekoga ili kritizirati. To, to mi je uvijek bilo fascinantno. Zašto netko ima potrebu um, krivo tumačiti nešto što uopće nije rečeno: zašto ima potrebu izvrtati nečije riječi, um, krivo protumačiti ton ili riječ ili šta god. Očito sudi po sebi. I stvarno svatko sudi po sebi. I ono što, kakav je on, onda to valjda i očekuje drugi da se drugi tako ponašaju. To je, to je žalosno, ali evo, mi sebe zapravo razotkrivamo time što mi govorimo. Također nam se daje jedna vrlo važna uh, uputa i opomena u Mateju 12.36. Dalje nastavlja, kaže Isus, kažem vam za svaku beskorisnu riječ koju ljudi izgovore, polaga će račun u dan suda za svaku mm -hmm. beskorisnu riječ. Koliko je korisnih riječi koje izgovaramo u jednom danu, a koliko je beskorisnih. Bilo bi zanimljivo evo, voditi malo uh, bilješke o tome kroz dan. To bi trebalo svakodnevno možda dve, tih 12 sati što smo budni snimati, pa onda ne znam Joj. na koji način bi to mogli procijeniti. Ali da, da. Uh, interesantno, trebalo bi baš razmisliti da li smo u jednom danu izgovorili više negativnih riječi ili misli nepotrebnih, možda ne nužno negativnih, ali nepotrebnih ili smo nešto korisno čitali, razmatrali, proučavali ili govorili. Tako je. Kaže da ćemo po svojim riječima biti opravdani i po svojim riječima bit ćemo osuđeni. Kaže nam također ovdje jednu jako korisnu uputu da jeftini površni razgovor i riječi laskanja bezumne šale izrečene samo da bi izazvale smijeh su ono što nam sotona nudi i svi koji se upuštaju u takve razgovore trguju njegovom robom i kaže da dojmovi koje takvi razgovori ostavljaju na one koji ih čuju slični su dojmu koji je bio ostavljen na heroda kad je kćirodijade plesala pred njim sve te riječi zapisane su u nebeskim knjigama i na posljednji veliki dan one će se pojaviti u svom pravom svjetlu pred krivcima tada će svi u njima razaznati zavodljivo obmanjujući djelovanje đavla kojima ih on vodi na široki put i kroz široka vrata koja vode u njihovu propast dakle ovdje se spominje uh, slučaj iz mate iz 14. poglavlja vezan za uh, herodov rođendan i znamo što je ta situacija uzrokovala da jedan od uh, Ključni, jedna od ključnih osoba biblijskih je tada morala izgubiti život. Znači, zbog vrlo lako misleno izgovorenih riječi koje je Herod rekao da će joj dati što god poželi pa bilo to i pola njegovog kraljestva nije očito razmislio prije nego što je to rekao Bio je pod utjecajem očito i alkohola i on je išao održati svoju riječ. A ono što je strašnije je bilo da se otkrilo šta su zapravo razmišljali o njemu, odnosno o Ivanu Krstadulju, da ga žele ubiti, ne? To je bilo, to se otkrilo, ne, u tim riječima, kakva je to bila želja. A kako im je onda srce? Tako je, i daj se također jedan savjet da jako dobro promislimo prije nego što nešto kažemo o nekome uh -huh. ili nekomu. Znači, prva stvar, je li to uopće istinito? Druga stvar, hoće li to učiniti nešto dobro, hoće li to nekoga potaknuti na nešto dobro, unaprijediti njegov uh, život, njegov način razmišljanja, oplemeniti njegovu dušu i onda na kraju je li to uopće potrebno reći. Tako da zaista nije, nije mala stvar uh, nešto reći, treba tražiti gospoda za mudrost i uh, pod njegovu kontrolu staviti svoj dar govora i sukladno s time govorit ćemo o tome da je potrebno predanje zapravo cijelog srca. Ne samo svoj dar govore, nego cijelo srce jer ono je izvor svega. Zašto bismo od onih koji vjeruju u sadašnju istinu trebali očekivati dosljednost u riječima i kako upozorenje nam je upućeno ako padnemo na tome? Ono što razmišljam uvijek slušajući mnoge kršene koji recimo izgovaraju neke riječi, a i mnogi kršene koji izgovaraju riječi koje mogu biti baš i grube, i ljutite, pa čak i psovke, jako me iznenađuje, jer jednostavno taj govor otkriva, otkriva da nisu oni zapravo Kristovi sljedbenici. Jer ne može Kristovi sljedbenici tako se ponašati. Jer kaže u Jakovu 3.9. Njime blagosljivljamo Boga i Oca, njime i proklinjamo ljudi na sliku Bože Dakle, mi jezikom možemo donijeti blagoslov, iz, iz naših usta može izaći blagoslov, može izaći prokletstvo I mi ne smijemo tako, takvi biti, kaže ovdje dalje. Ne. Evo, htjela bih podijeliti uh neke trenutke koje sam imala nedavno sa svojim učenicima, upravo smo razgovarali o tome, o korištenju psovki u našem govoru. I mi smo jedan od naroda koji najviše koristi psovke i proste neprikladne riječi u svom govoru, čak i kao poštapalice. I stvarno je tužno vidjeti te prekrasne mlade ljude, djevojke, pogotovo evo i mladiće, koji to svoje biće tako prljaju zapravo tim neprikladnim riječima. Znači to biće koje nam je Bog povjerio, bilo tijelo, bilo karakter znači odnosno talente sposobnosti s kojima smo rođeni, koje trebamo razvijati i da to samo tako iz njih izlazi. Trebali, trebali bismo zaista malo razmisliti je li to zaista u redu prema tom biću koje nam je Bog povjerio sa povjerenjem. Koje treba biti na blagoslov ne samo nama i da brinemo o tome tijelu i o našem u našoj duši zapravo već i kako će to djelovati na one oko nas i više puta mi se dogodilo da sam se susrala s ljudima koji su rekli ja nisam prije prostačila ali, ali evo sad kako se krećemo u tom krugu ljudi među ovim kolegama, kolegicama, prijateljima baš sam počela jako psovati i to mi tako bude žao jer to zaista prlja naše biće iznutra i trebali bismo evo stvarno paziti i moliti se gospodu da nam pomogne da prestanimo mhm. s time jer mi smo svjesno počeli s tim i nastavili smo dalje možemo isto tako i svjesno stati s time pa da zato se daje savjete ovdje kaže ako njegujete stalnu svijest da bog vidi i čuje sve što radite i govorite te da vodi vjerni zapis vaših svih vaših riječi i dijela i da ćete se s time morati suočiti tada ćete u svemu što radite govoriti nastojati slijediti vodstvo prosvjetljene i budne savjesti Vaš jezik će biti korišten na slavu Božju, te će biti izvor blagoslova i za vas i za druge. Ali ako se udaljite od Boga, kao što ste do sad to činili, budite oprezni da vaš jezik ne postane svijet nepravde i ne donose vam strašnu osudu, jer će duše biti izgubljene zbog vas. Koja molitva nam može pomoći da budemo dosljedniji u našim mislima i riječima? Evo ovdje nalazimo jedan stih prekrasan u psalmu 86.11. Kaže, poduči me gospoda je put u svojemu. U tvojoj ću istini hoditi, sjedini mi srce da se tvojega bojim imena. Ako oni koji primi biblijsku istinu ne promijeni svoje navike ili ponašanje kako bi one bili u skladu sa svjetlošću istine ili sa onim što proučavamo iz Biblije, što onda? Duh se bori protiv tijela, a tijelo protiv duha. I jedno od njih mora pobjediti. Ako istina posveti dušu, mrzit ćemo i grijeh, izbjegavat ćemo ga, jer je Krist prihvaćen kao uzvišeni gost. Ali Krist ne može živjeti u podijeljenom srcu. Grijeh i Isus nikada ne mogu biti suradnici, ne mogu ići zajedno. Kaže ovdje, budite budni i molite se uvijek posvetite se bezrezervno gospodu i tada, će vam, i tada vam neće biti teško služiti mu. Vi imate podijeljeno srce, kaže, to je razlog zbog kojeg vas okružuje tamo umjesto svjetla. Mi živimo danas i u vremenu gdje moramo tu posebnu poruku koja je poruka milosti e, odnijeti onima koji još uvijek ne poznaju Boga i zato moramo i zbog toga razloga paziti na naše riječi i paziti na naše postupke i na naše dijela koje će jednostavno evo, trebaju nam ovdje kažu u nastavku da ev, mnogi trebaju upravo nositi, nositi te terete koje, koje ovoga danas ev, su vrlo potrebni i moramo biti mi ti koji ćemo, koji ćemo biti čvrsti u tim temeljima i ne posustati. Događa se upravo suprotno e, sa nekima. Možda kada, je, kada imaju nekakvu ljubav, prvu ljubav ili nekakav žar, oni se pokažu kao da su revni u svemu tome. Ali kada dođe nekakav problem ili kada ostanu sami, onda oni popuste. I mi trebamo biti takvi kršeni, snažni sa tim temeljima koje smo izgradili da ostanemo postojani i u kriznim trenucima. Evo sad kad se spomenula nekakav razgovor među mladima, ako se nađemo možda u društvu gdje se nešto priča, mi trebamo biti, ako je nešto negativno, trebamo skrenuti, skrenuti ako je moguće misao ili temu ili čak se jednostavno odvojiti ako to ne bude moguće, znači da utječemo dobro. U svakom slučaju mi možemo utjecati dobro i možemo, kao što si rekao, ostati postojani u tome i držati se nepokolebljivo principa koje smo naučili iz Božje riječi. To će sigurno na nekoga dobro utjecati. Da. Ali moramo i prepoznati kad je vrijeme da se povučemo, da zaista ne bismo prekoračili tu jednu crtu odanosti Bogu i njegovim principima. Pa evo, zato moramo piti vodu, iz čistog izvora. Sjetim se upravo Isusa kad je rekao da ako nam On daje vodu, da od te vode nećemo nikad ožednjati. Pa koji princip otkriva da jedino srce obnovljeno Božjom milošću može dovesti do dosljednosti u dijelima? Pa možeš navesti možda nekakav primjer isto. Pa evo kaže nam ovdje iz Jakova 3.11. Zar izvor iz istog otvora šiklja slatko i gorko? Zar može, braćo, moja smokva roditi maslinama ili trs smokvama? Tako nijedan izvor ne može dati i slane i slatke vode. Dakle, ako ne možemo biti podijeljeni jednostavno, moramo se odlučiti kakav ćemo izvor biti. Hoće li to biti izvor čiste vode ili izvor uprljane vode? Izvor vode koje će biti na blagoslov onima oko nas ili izvor vode koja će voditi u suprotnom smjeru od onog koji bi trebalo. Znači, zašto će se onda ljudi, s obzirom na utjecaj nas, odlučiti. Evo ovdje nam se, što se tog izvora tiče, govori i u drugom smislu vezano za čistoću i urednost u odijevanju, te urednost u cijelome domu ljudi koji ne poznaju našu vjeru, našu religiju, oni jako gledaju kako mi izgledamo, kako mi govorimo, kako se ponašamo među ljudima, kako radimo, kako učimo u školi, kako se odnosimo prema našim obavezama i odgovornostima i također primjećuju dakle, kakva je situacija u našem domu. Božja riječ nas uči da na nebu vlada savršen red i urednost i da Boži anđeli vole urednosti, da oni ne dolaze rado u dom koji je neuredan, koji je prljav, u kojem također se koriste neprikladne riječi. Dakle, ta, to izvanjsko stanje govori kakvi smo mi unutra, jesmo li zaista prihvatili a, Gospoda i njegovo kraljestvo u svoje srce i prilagodili se tom njegovom kraljestvu i izgledu njegovog a, kraljestva, dakle što se tiče posloženosti, reda i čistoće ili zapravo smo još uvijek nemarni i smatramo da to nije važno da ne trebamo mi mijenjati nekakve svoje navike i tako dalje dakle higijena je jedna od osnova što se tiče dostojanstva čovjeka važno je voditi redovito brigu o vlastitoj higijeni jer to je jedan od pokazatelja jesmo li mi dobro posloženi ili nismo naravno ni u čemu ne treba pretjerivati ali znamo koliko je potrebno redovito se i prati koliko je potrebno često mijenjati odjeću, da je važno da odjeća bude čista, isto tako sve to govori o nama gdje god da se pojavimo, pogotovo među ljudima koji su već čuli o nama i da jesmo neke drugačije, možda vjere i tako dalje. Kaže da nemarno i neurodno odjevanje nije znak poniznosti. Dakle, Bog voli sklad, Bog voli lijepe stvari, naravno ne treba pretjerivati, tu treba zdravog razuma, ne trebamo se im, ne treba, nepotrebno kititi, nepotrebno kupovati skupocjenu ili markiranu odjeću, bitno je da je kvalitetna i bitno je da izgleda i na nama lijepo, ali ne da naglašavamo uh, nekakve detalje, nešto što će odlačiti pažnju od onoga što je zapravo u našem srcu od uh, naše osobnosti. Kaže da život dijela i riječi će pokazati posjeduje li pojedinac istinsku poniznost, a odjevanje će odgovarati plodovima koji će biti iskazani u životu. Čist izvor ne može izbacivati slatku i gorku vodu. Očistite izvor i potoci će biti čisti. Također ovdje nam se uh, govori i o ponašanju u Božim domu, Jako je važno da budemo svjesni da Boži dom je mjesto na kojem se mi sastajemo sa našim gospodom. On nas poziva da barem, evo, odnosno obavezno jednom tjedno posvetimo dan njemu i da dođemo u njegov dom, da dođemo se s, njegom, s njim susresti, da poslušamo poruku koja nam, nam se iznosi sa propovjedaonice, ali važno je kako se i ponašamo za vrijeme pauze i za vrijeme propovjedi, kako se mi držimo. Uh, jel spavamo ili pažljivo slušamo Božju poruku, uh, također kako se naša djeca ponašaju u domu. Uh, vrlo je tužno danas vidjeti mlade ili djecu sa mobilnim uređajima u rukama za vrijeme bogoslužja. Dakle, u tom slučaju oni sigurno neće imati priliku čuti Božju riječ i tako ih nećemo niti pridobiti zapravo za za crkvu jer ako ih naviknemo jednom da se može biti sa u crkvi, onda će to oni očekivati svaki put i oni neće dolaziti u crkvu zato što e, imaju nekakav uzvišeniji cilj. Dakle, važno je da e, roditelji drže do toga e, da kontroliraju svoju djecu, da paze o čemu njihova djeca taj dan razgovaraju, e, jer ako ih mi tome nećemo učiti, neće ih nitko naučiti ili se može dogoditi onda ako su evo nestašni ili ako se ponašaju nedolično u crkvi da ih uhvati neka druga osoba pa ih hoće malo dovesti u red pa će djete to zapamtiti kao nešto vrlo negativno. Ali to možemo prevenirati na način da ih mi poučamo već kod kuće što je red i kako se trebaju ponašati i u vrijeme bogoslužja kod kuće, za vrijeme jutarnje molitve, za vrijeme večernje molitve, govoriti im prije odlaska u crku kako se ondje treba ponašati, da će i njima Bog progovoriti ako budu paživo pažljivo slušali. Mi, ja sam to napila jednom evo sa našom djecom, razgovarali smo ovaj, i čitala sam iz jedne knjige što sve neprijatelj radi zapravo da bi odvukao naše misli pažnju, da. našu pažnju od uh, slušanja propovjedi. i oni su to toliko ozbiljno tada shvatili da evo sljedećih nekoliko subota, pogotovo te subote, tako su pažljivo slušali <laughs> i onda je jedan mlađi sin se okrenuo prema meni jer je stari sjedio drugi je, Mama, ja mislim da on sad ne sluša, vidi ga šta radi. Kažem, da, da, i tebe je sad neprijatelj uspio odvratiti od slušanja. I odmah onako ostao i opet dalje pažljivo slušao. Tako da, evo, zaista to uh, je važno, znači da... da Projetelji su ne odgovorni je. zapravo tim poučavanjem kod kuće to su neki temelji. Naravno, djecu je nekad vrlo, vrlo nekad i teško ovoga usmjeravati, zato što oni su djeca, oni ne mogu možda puno vremena slušati propovjed, ali i jednostavno moraju razumjeti da nekad moraju biti strpljivi. posebno o to što se spomenulo nekakve pauze i tako da nema sad galame, trčanje i tako dalje. Okay. Bolje da nešto radi kvalitetno da možda sviraju, možda da razgovaraju tiho i tako. Oni uče zapravo i od nas odraslih. I ako oni vide odraslu osobu koja radi nešto drugo umjesto da sluša probijet, odmah se počinju postavljati pitanja. Zašto ta osoba to radi? Zašto ta osoba to ne sluša? Tako dakle, da i mi odrasli smo u svakom slučaju njima primjer u tome. Evo u zadnjem dijelu govorit ćemo još o mudrosti i obdarenosti znanjem. Zašto svatko od nas treba temeljito ispitati vlastiti stav iznutra prema van u srcu, u riječima i u djelima. U drugoj Korinčanima 13.5 kaže sami sebe iskušavajte, jeste li u vjeri, sami sebe ispitujte ili ne spoznajete sami sebe da je Isus Krist u vama, osim ako ste u čemu ne Dakle, ovo je jako važno razmišljati evo svakodnevno, pomno kaže kritički ispitujte svoj temperament, čud, misli, riječi, sklonosti, namjere i dijela. Kako možemo razumno tražiti stvari koje su nam potrebne ako prema Svetom pismu ne dokažemo kakvo je stanje našeg duhovnog zdravlja. Znači mi moramo biti svjesni prije našeg duhovnog zdravlja moramo ispitati da li smo mi duhovno zdravi naravno onda da bismo mogli se iz Bože riječi evo preusmjeravati na bolje i neke stvari mijenjati e, kaže onaj koji se bez zadrške podredi vodstvu Bože duha uvidit će da se njegov um širi i razvija Znači tu je ključ, to je najvažnije da razmišljamo o tome kako nam Bog može pomoći. Prije smo pričali upravo o jeziku, ko će ukrotiti? Ma, nitko je, nitko, ali od ljudi. Ali Bog može, Bog može, Bog može naše misli prosmjeriti i onda naše riječi mogu biti prosmjerene. E, to su naše slabosti i sve ono što e, nismo mi pobjedili, to će pobjediti nas, ali ne, možemo biti, ne moramo biti na toj strani, možemo mi biti pobjednici, ali nećemo uspjeti sami, to može Bog učiniti u nama. Slabosti koje su se očitovali kroz kolebljivu volju i slab karakter bivaju nadvladane, jer neprekidna pobožnost i predanost dovode čovjeka u tako blisku vezu sa Kristom da on poprima njegov um. Evo to je naš cilj. To želimo postići. Mi želimo to postići. I to možemo zajedno sa e, svakodnevno, ako se jednostavno želimo biti jedno sa Kristom. E, on je jedno s Kristom, te prosuđuje zdrava i čvrsta načela. Dakle, to postajemo. Njegovo razpoznavanje je oštro i pokazuje onu mudrost koja dolazi od Boga. Mi se onda nalazimo u jednom drugom, u drugom pogledu, odnosno vidimo nešto drugčije nego što smo ranije vidjeli. I vidimo da mi možemo znači, kontrolirati u konačnici što? Da izaberemo, kao što smo ovdje i proučavali, da izaberemo o čemu razmišljamo, ono što razmišljamo, to ćemo i govoriti. Tako je. I evo još za kraj nekoliko pitanja malo za razmišljanje. Kako koristimo dar govora? Jesam li naučila tako kontrolirati jezik da se on uvijek, ne ponekad, ne evo samo sada, nego uvijek pokorava vodstvu prosvjetljene savjesti i svetih osjećaja? Je li moj razgovor oslobođen od lakomislenosti, ponosa i zlobe, prijevare i nečistoće? Jesam li pred Bogom bez prijevare? Riječi imaju snažan utjecaj. Sotona će, ako je moguće, nastojati zadržati tvoj jezik aktivnim u radu za njega. Sami ne možemo kontrolirati taj neposlušni ud. I božanska milost naša je jedina nada. Hvala vam što ste bili s nama. Gledajte nas i sljedećeg puta. Boži blagoslov.